Koliko puta su naše Eli do sad prigovorili sve super, sve genijalno, ali kao premalo osmijeha u svemu tome. Što ti kažeš na te kritikice? U tom slučaju su to stvarno male kritike. Pa ne znam, potrudit ću se da se više smijem. Da se više smiješ. Pa to ti je ovako generalno dobra ideja za život, ja mislim. Kakav je osjećaj biti u 8 najboljih? Pa, iako sam iznenađena, ali nisam očekivala ovakav uspjeh. Ozbiljno? Ozbiljno. A kako si ti ovako kad si tek došla, što si mislila otprilike do kud bi mogla doći? Pa ne znam, nekih 3. krug, tako nešto. 3. krug, tamo negdje među 15-ak. I bila bi zadovoljna? Pa naravno. Da, ali sad je to već... Sad je to već nešto, onako. Sad je to već nešto. Ja mislim da ako na ovakvo pjevanje dodaš taj osmijeh koji te toliko traže, da bi to moglo biti i finale. Nadam se. Vjeruj mi na riječ, ali bez osmijeha neće ići. I zato na lice ga stavi, izvoli, razvali. Čak mi ribu nabacile. Nadamo se nasmijana Ela večeras, a i mama se super sredila, sve pohvale. Hvala. Summertime and the living is easy. Fish are jumping and the cotton is high. Your dad is rich and your mama's good looking. A i ne može se baš previše smijeti na ovu pjesmu, ili tako? Ne može, da, sve se tužali. Little baby, don't you cry. One of these mornings, you're gonna rise up singing. Then you spread your wings and fly to the sky. But till the morning, there's nothing gonna harm you. With mommy and daddy, mommy and daddy, standing by. But till the morning, there's nothing gonna harm you. With mommy and daddy, mommy and daddy, standing by. Sam ti rekla? Bravo! Sam ti rekla da osmijeh čudo čini. Ne kažu za bez veze da otvara sva vrata. Wow! Ona je sama za sebe bila uvjerena da može doći maksimalno negdje u top 15, top 20, ali evo i propustila odličnu zabavu. Zaslužuje li biti u top 8? Ja sam ustao jer mi je mikrofon ispao, nema veze s tobom. Nema veze s tobom. Vana? Najbolje od tebe do sada, apsolutno. Pa mislim da bi George Gershwin uživao slušajući tebe, kako si mu otpjevala to što je smislio davno. Čiju si to verziju slušala? Leona Lewis, ali sam malo promijenila. Ti sve promijeniš uvijek i to je tvoja najbolja strana. Djeluješ samo zatajno uvijek i onda zapravo si ti ta osoba koja se u glazbi nalazi, ispoljava. Ja za to imam puno razumijevanja. Nevjerojatan početak epizode ove naše 13. Kakva god da bila, ako je ovo početak 13. Neće biti 13. prase, nego će biti sretna. Odlično. Luka? Dosadna si više, koliko si dobra. Ne, ovo je stvarno, kao što je Vana rekla, najbolji nastup do sad. I ne znaš, mislim možda najbolji nastup uopće, da.
Ikada. Hvala puno. Ikada. To su prošli put rekli. Ha, sad je još bolji. Alka? E sad ja te neću samo Ona će još hvaliti, neću te samo hvaliti. Nešto ću ti reći, toliko dobro pjevaš da bi stvarno bilo šteta da ne poradiš malo i na nekakvom scenskom nastupu. Da osim što taj fantastičan, predivan glas izlazi iz tebe. Da ta uništiš interpretacija, da nešto, znaš da nekako... A kakav Adel ima scenski nastup? Ona? Nemoj zezat, pa Adel kad mene ustane. briga za Adel. Adel Šta kad čovjek ustane. kad tako dobro pjeva? Šta Vjeruj čovjek mi, to? ne znaš ti Adel. Znam da sad pleše po stage. Ima, ima. Nisam rekla da treba plesati, samo da prati. To će raditi drugi Samo za da nju. prati svojim tijelom ono što izlazi Iz iz pjesme. njenog glasa. To bi bilo jako. Ja ne bi to. To bi bilo mrak mrakova. Za Alku. A eto. Enis? Ne znaš, Alka je 100% u pravu, to je... To je jasno. tako, to Pa je ja jasno. mislim da bi je dipa. Ne, baš ta jednostavnost kako ona stoji i ništa ne radi. Pa Je ti bi njen joj mogao scenski dati nastup. malo Da. Hoćeš me čuti Ne, čak? Nije loše, nije Alka. loše. možda. Ja s tobom ne pričam uopće danas. Ja mislim zaista da ne bi bilo loše Šta da sam ti imaš tako napravio? kao Adel, kao ovi pjevačice neki tamo. Upadaš mi u riječ. Plesače što To je ono padaju idu, iza znaš ono tebe. kad onako idu iza 100%. kao... 100%. Ja mislim da zaista ne treba ništa. To je jedna magija, čarolija bila. Posložilo se sve u našim slušalicama. To je tako Konačno fino. proradile, Ne, kažeš. nego jednostavno, znaš, kao ono, slušaš originalnu pjesmu, uopšte nemaš taj osjećaj da je, Hvala, da je to sad slušalice. nešto, da je to nešto sada, sad se izvodi. Fenomenalno, to. Zdravko? Ne kažem da scenski nastup nije važan, dapače jako važan. U tvom slučaju, na tvoju sreću, uopće nije važan. Ti si toliko dobro to odpjevala, ali ću ti ipak nešto konstatirati. Čak Bezobraznice je. htio sam reći upravo vrlo slično. Čak i tonove... Prevarantice. Ne, još drugu imam. Još imam jednu opasnica. Ne. Opasnica. To je novi moment. To je neka pitanja. Sirnica bude opasna. Ti čak i tonove, kad osjetiš da još nisi toliko zrela za onaj najviši ton, tako ga lukavo vodiš, tako inteligentno, talentirano, pametno, da ne dozvoliš da ti izađe i jedan i najmanji minus. Pa, bravo. Hvala, Zdravko. A da vam kažem da mi je iza pozornice rekla joj, uopće ne volim ovu pjesmu, ne znam, nije mi ta pjesma legla, nismo si baš na ti i onda to tako ide kad njoj Odsad baš samo pjesma te. ne Osta legne. samo biraj te koje ti ne Biraj leže. takve koje ne voliš. Dakle, hvala vam puno žiri, hvala i tebi Ela. Dobar znak je da si dobila 5 glasova. Moglo bi to značiti da ideš u top 6, ali vidjet ćemo. Sve je kod nas vrlo promjenjivo. Stiže